Zdravo svima, ja sam Vera i danas ću vam reći nešto više o fakultetu za strojništvo, odnosno smjerovima za tekstilne tehnologije i materijale. Na katedri za tekstilne tehnologije i materijale se opredelimo za koji bi smjer želili. Ima smjer za tekstilne tehnologije i oblikovanje i drugi smjer je za materijale i upravljanje s materijalom. A na materijalima je više uključena hemija, na koji način biste neki materijal mogao iskoristiti, a oblikovanje je više za primjenu tih materijala. Po završenom fakultetu imamo mogućnost zaposlenja. To zaposlenje može biti i u okviru našeg smjera, može biti i šire, može biti čak i kao u proizvodnji ili pokretanju našeg sopstvenog biznisa. Diplomom Fakulteta za strojništvo se možemo zaposliti bilo gdje. Diploma je priznata u cijeloj Europi i u cijelom svijetu i nudi mogućnost daljeg napredovanja u firmama, boljeg zaposlenja i čak i početka svog sopstvenog biznisa. U Mariboru je više studentskih domova, postoji privatni domovi i pored toga možete iznajmiti stan. Cijene su pristupačne, malo veće u odnosu na naše u Srbiji. Erasmus mreža je raširena po cijelom svijetu, što znači da možemo upoznati nove ljude, sklopiti nova prijateljstva i stvarno se isplati doći, upoznati i vidjeti nove ljude, čuti nova iskustva i upoznati nove tradicije. Sve informacije za upis za Fakultet za strojništvo su na njihovoj online stranici. Upis je jednostavan, pratite korake i bit će se u redu.